sve jače. Nije dobro biti dugačkoga vijeka. Kad te zlo uzjaši, teško se sprti. Najteže je umirati prije svoje smrti. Stoga smatram da su naš književni klub
na plećima čak smo i veseljaci. Po uzoru na tebe, milost, ne prosimo. U svečanosti ljeta poj ti pojimo, sjaju tvojeg beskraja se divimo. S pijetetom ko vojnici stojimo, prema tebi srca širimo. U tvojoj Stratinskoj Ilija, s pticama rajskim, tvoj rođendan slavimo. Stevića, da nam moliš. Sve se nije zaboravio zvijer.
može. Vježbala usput vježbala čito vrijeme. Ali nam neće ovdje sjesti da vodi riječ. Da, to mi je jako skromno i veliko dušno. E, mi nastavljamo dalje s našim programom, s našim planom kako smo ga napravili. E, ovo su nam bili naši Banjalučani, a sada u drugom dijelu imamo naše sanjanje. Jednu mladu književnicu koja nam je pozvala drugog filozofa, književnika, eseistu, što sve nije, Amir Talić, ratnik. Nažalost, i ratnik i patnik. I ovaj, kako ga ona lijepo pozvala, pa nam ga je dovezla. Mila, hvala ti puno na toj zrelosti. Početak će nam Dalajanta Behreimović Pipić, dječja književnica koju sam upoznala prije nje dva mjeseca u Tešnju. Nešto reći o sebi, sebe predstaviti i kazivati poeziju koja je na njenju i za rođendan. Izvoli, draga. Ja se nisam spremila, to znači kad kažem o sebi. Ja sam, znači, Dalajanta Behreimović Pipić iz Stanskog mosta, diplomirana ekonomista po struci, supruga, unena mama i to je to. To je to. Volim da piše. Ževrsko je jedna od najuspješnijih profesora u njenom. U pravom smislu
se može učiti dječak i ževnost u cijelom regionu i jezik koji mi govorimo možemo ga zvati hrvatski, srpski, bosanski, crnogorski. To je jezik koji mi, koji je u stvari dio našeg bića i mi smo u stvari isti narod, kakve god vjere bili nas je. Kad bi to naučila i Ilija imao to u sebi. Juče je to moje društvo pisao sam objavio, juče je bio rođen na Iliji 19. i juče su objavili jednu kratku biografiju i u kome toga sam nikakve impresije nije bilo od pisaca koji su ga poznavali kao i ja, recimo Mile Stojić, Miro Petrović, Željko Ivanković, i da ne nabrajam tamo imena svi oni, većina su već otputovali na ovaj svijet gdje ja imam više prijatelja nego na ovom svijetu. Ilijina vrijednost je u njegovoj osobenosti, ne samo u pojavi, nego u književnosti takva pojava je rijetka u ovoj ex-jugoslovenskoj književnosti. Jer Ilija je bio čudar, to je čudo čovjek, Božje čudo. On je napisao jednu pjesmu, ja ne mogu govoriti pjesmu, mogu samo iz te pjesme parafrazirati jedan dio, kad se on izrubuje ratu i govori da sjedi na WC šolji kao na kupoli tenka i sere se na te ratnike koji tamo ubijaju jedni drugi. To je bio Ilija. Znači, to je bio genij. On je prije svega pisac ovog podneblja, ali on je evropski pisac, veliki pisac. Ilija Radin, koga ja poznajem, baš ga dobro poznajem, koji je, recimo, ulazeći u klub društva pisaca u svjetlosti dobro podrumu, stavio štrucu kruha ispod ruke i ide od stola i nama pisima po komadić kruha stavlja nas koji svi samo piju. Da im kažem, gdje malo i pojedite nešto. To je Ilija bio. Ilija koji se vozi, jer je bio profesor latinskog i medicinskog školi u Zenci, vozi se jedin dobio stan od društva pisaca u Sarajevu i on se vozi autobusom iz Zence i kako onaj vozač navija, tako se Ilica, Ilija navija. Pa na drugu stranu, a onda ga vozač skuži jer se svaki dan vozi, pa ga ono bagne da Ilija se pretrese. Ili recimo, Miro Petrović, tamo kod hotela Bristol, preko Miljacke, Ivica je živio u suterenu jednog stančića malog i ja sam tu često znao za noć, uveđe sam Miro Petrovićem Božem koji je živio bukvalno kod njega. Miro ima sad u vlasništvu taj stan koji znam gdje živio u staru. I Miro Petrović koji je s njim bio bliski nego ja, Miro Petrović, dođemo kod Ilije, Ilija svaku novinu koju je kupio, knjige koje je donosio, oni su bile po podu i kad ulaziš sa ulaza, to su te nema, dakle se gleda kako ljudi prolaze ispod te zgrade, ulaziš u taj stan njegov, moraš da se sapneš, da ne dodineš kafon jer je pun knjiga i novina. Znači, to je bilo Božje čudo, ali je znao da nam napravi ručak, da nam popijemo piće, kafu, sve to je jedno. I Miro Petrović, kad je Ilija bio već u staračkom domu, kad je, moram reći, već bio bitka, došao da ga posjeti sa svojom ženom Nacom, kojom sad šparta okolo pomoru. I kaže njemu, Miro, vidi da ga Ilija ne prepoznaje, ja sam Miro Petrović. Kako, znali su, došli su kod Zorana Krš
stanuću taj rang i zato sam izabrao pjesmu Aleksa, gdje živi Aleksa? I time ću završiti. Gdje stanuje Aleksa Šantić, pitam u Mostaru neki dan. Upitan mi reče da je možda izbjegao negdje. A i Nina, pitam dalje. E, ona bi mogla biti u istočnom, ali ne znam tačno, ja nisam rođen u Mostaru, živim u zapadnom. Ja znam gdje živi Aleksa i Nina, hajde mi to odjednom na pamet. U pjesmi žive, u pjesmi, a to se ne može obijati ko stari most na Neretvi. Sad, kada je most preporođen, da ljudi po njemu hode i riječi dobra razmjenjuju, skakači u Neretvu ime Aleksino i Eminino u letu nose, odnijeće Neretva melodiju morima i obalama obječnosti. Ja sam bio prije neki dan u prije Carinđe, u kraju Švedskoj, sam bio ispred kući Gustafsona, Nobelovca švedskog, i ove sam naočale njegove kupio za 2 euro. Evo, njegove naočale jednu futrolu. Najavio mi se i
puše ovo. Puše ovo, ne. Samo da nas snimaju. Da. Evo ovaj, ajmo reći. Malo, ima u meni malo i ono. Nikad, baš nikad je ne prestati vjerovati u žive ljudi. Svako srce ima svoj put za otkrivač. Hvala Bogu. Ne skidam uroke, ali ekstra štrikata. Čovjek
Homera i Tomasa Eliota, Marko Pešović, možda najveći pjesnik koji u životu sreto, sve i svoje i tuđe prevede u pjesničko. Svaki drugi do koga sam držao prizvao je u pomoć neki veći postojeći model. Neki od njih su svakako bili dobri pjesnici, ali je samo Ilija bio nevin, pod navodnike nevin, do
čitanja, evo samo ćete vidjeti par sekundi, ali moram da govoriti. Srce će mi ući od miline. Vama, dragima ljudima, izuzetna mi je čast što sam sada tu prvi put zahvaljujući, ja mislim od danas, moje nove obitelji, Marina. Ovo je moja druga, kao starija sestra, već duže se mi znamo kroz poeziju, kroz moje odlaske u Veliku Goricu i druženja u Sisku i u Petrinji, ali putujući danas do vas tu, ja sam shvatila da to troje ljudi što je mene dovelo i dovezlo k vama. To će biti od danas mene ova obitelj. Ovo je moja narodina, a meni će biti čast jer ja već jesam. Taj podatak nije bitan, ali meni isto drag. Ja sam dio književnog kluba, izuzetna mi je čast što ja danas mogu iščitavati stihove od drugih ljudi, drugih pjesnika posvećenih ili izuzetna mi je čast. Srce mi je veliko kao kuća, tako da od danas tu kod vas imam mali krug velikih ljudi. Hvala što ste me primili. Hvala. Čitam tekst, naravno, naše Ilije, Spaljene uspomene. Pisala ih je Rabija, ima Leđija i Stravnika. Spaljene uspomene. Smrači se nebo nad planinom. Grmi, sjeva, planina dršće, grom se oglasi poslije svake grmljavne. Trese se planina, a gromovi je pale. Gori koliba, svaju planinu. Ruše se grede, jedna po jedna. Ona bespomoćno stoji i čeka. Sa kolibom gore uspomene drage na djecu koja su odrastala u njoj. Zanesena mladošću, živjela sam u ljubavi, nadahnuta muzikom koja se razlijegala planinom. Gore osjećaj, prvi poljupci, topli pogledi, čvrsti zagrljaj djece naše koja su je redovno posjećivala. Gore sjećanja, gori jedna mladost, stasala tu, plešući rumbu i samba. Gore uspomene na prvi ples, na prvo pijanstvo i prvo milovanje. Odavno su nekuda otišla naša djeca. To nekuda je ko zna gdje. Žive sa svojom djecom u ljepšim i boljim kolibama, od ljubavi napravljenima. Nekada se sjeta i misao jave na minulo vrijeme i kolibu koju sada griju vjetrovi sa juga, koju šibaju hladne mečave, tužnu, pustu, srušenu samu. Ona čeka svoju djecu, koju je pogubila u ovoj noći koja se sada prošlost zove. A ja ću sad drugu Rabijinu pjesmu, ona je poslala dvije pjesme. A napisala je ju je kao i ovu prvu na temu pjesme Ilije Kozića Ladina Jarka, a ovu na temu Koliba. Ko zna i njena djela, zna za njegovu povijest. U jabuku za grizoh, slatku ili kisnu. Životna radost je zagriz jabuke sočne i slatke, svih boja i nijansi, od crvene, žute do šarene i zelene. Slatki sokovi života okreću od rumenu stranu. Gdje je slast, strast, užitak i ponekada ugoda života. Dobitak. S druge strane, kada zagrizeš, halapljivo, pohotno uživaš njene slasti. Osjetiš prvu kiselost, pa gorčinu, svjestan nisi da prevaren si. Sve jabuke nisu za jelo, pa od zagriza sliva se sok,
svojom poezijom si se liječio, s njom bol rastanka spriječio. Rastanak je bolan bio, pjesme si ostavio, svjatom ptica uletio, bez pozdrava, ali nisi htio. Htio si slobodu, ovozemaljskom narodu, htio si ljubav i slogu, molio se Boga. Da se složimo i množimo, punim plućima dišemo, stratinski vazduh dišemo. Sad kad te nema, imate najviše. Evo nas u tvom kraju, ne plašimo se oluje i tiše. Ovdje kao u raju, sjećanje na tebe ne blijedi, ostavlja se trag, posle života vrijedi, jer bio si čovjek drag. Neko će doći na prag kuće, koja ne postoji, ostali su koraci tvoji. Još uvijek se čuju stratinskom odjeku. Čuvamo uspomenu, ne damo na tvoju sjednu, jer šta vrijedi sreća ako te se niko ne sjeća. Ako ne dogori svijeća, taj buket svježih cvijeća, sve će da umene, ako te nitko ne spomene. Tvoj rođendan spominjemo, uspavani popominjemo. Da se ne smiješ zaboraviti, uvijek ćeš sa pticama biti, to ne treba kriti. S njima si gnjezdo savio, tugovao i pjevao. One te kao život pratile, nas u Stratinsku svratile. Stratinska polako umire, a evo danas živi, ptice stidljivo pjevaju i mire. Tako prolaze dani sivi. Za 95. rođendan tvoj stihove smo napisali. Danas ćeš s nama biti jer ćemo im govoriti. Ispod lipe na kupicama recitovat ćemo rime, a ti si Ilija tu sa nama, ponosimo se time. Naše gore si list sa rukama punim ljubavi. Obraz tvoj je čist, rođendan ti se slavi, jedinstven u svemu, s respektom piše o njemu. Pozdravljaju te ptice, pjesmom ispunile srce, poručuju one svima, Stratinska najvećeg poetu ima. Ilija Kozić Ladin to je, takvi više ne postoje. To je bio mali kolaž poezije, koju svakako Nebojša Stepić, izvolite. Poezija, poetski dio. Svi smo ovdje prolaznici, prolazimo ovim putem, treba da naučimo nešto da bismo svoju energiju približili božanskoj frekvenciji, tako i Ilija, tako i ja, tako i svi mi. Ovdje pesma o prerostu, da smo se dora kapija, iz drugovi sam preveden iz mjegića u biće. Najprej kao ideja tvorca, onoga koji jeste ljubav. Potom se u svetu bez slučajnosti desio slučajni susret mojih oca i majke u gradu koji je sva sada svijetlo plava. Sa raspjevanim ulicama čiji je grad negdje na mene. Volili su se u to vreme još pamtim sebe kao zametak i trenutke kada sam se delio na dve ćelije, pa na četiri, kako sam dobio ovo srce, čuva za ljubav kao jedini metak koji će poneti tamo gdje stavili svi koji stavili i u meni. U tom svijetu bez prosto vremena žive samo raskamenje. Tragaoci, sanjari, prezreni i odbačeni, sudeleni sa sobom, što nađuše put omeđen, rođenjem, letenjem i drogom, koji nije ništa drugo do kapija za ulazak u stvarnost. A sa ovom, punom prepasnih reči ima samo jednu podudarnicu. S novima desuka sanje ga lepe, smeju se raširenih ruku, dok ih otac miluje po glavi, a sve zna jasno. Bravo. Hvala. A imam zahvalnicu i za gospodine Stevića.
biti ljudi. Ruskom,
sam rim.